Pozdrav Josipe, evo nas sada na štandu od Trakta. Reci mi otprilike kratko samo par crta. Trakto firma, od kad ste na tržištu, šta nudite? Pa evo ovako, Trakto relativno novi, neću reći da smo novi na tržištu, ali nama je fokus bio u stvari na autopravnicama, kemikalije za autopravnice, ali obzirom da smo nekih 10 godina već sa private brandom na tržištu autopravnica, odnosno kemikalije za autopravnice, malo smo krenuli u smjeru Horeca asortimana. Dosta smo istražili tržište, krenuli sa 2 proizvoda, odnosno deterđentom i sjajlom za perlice suđa i vidjeli smo da je jako kvalitetan feedback, povratna informacija koja nam je bila od iznimne važnosti od samih korisnika. Reci mi, da li ćete imati nekakav smjer, nešto sam načuo, samo da ćete ići u smjeru i kućanstva, da li to vodi onda i u tom smjeru ili ovo će ostati isključivo samo za profi potrebe za Horecu? Tako je, obzirom da smo mi sa autopravnicama u profi programu, tako smo krenuli sa programom u Horeca asortimanu. Postoje zamisli, ideje kako ćemo ići u smjeru kućanstava i evo i ovaj sajam nam je čak dobro došao i za takve stvari smo stvarili neke kontakte koje ćemo svako ostvariti. Uglavnom, znači, ovo sada, taj asortiman koji je za Horecu, radi se o profesionalnim sredstvima za pranje suđa i o profesionalnim sredstvima za pranje veša, jel tako, ne? I to je fokus program, ili ima još nešto šire? Ne, ima i šire, znači mi smo ušli sa 2 proizvoda, što su deterđenti i sjajla za perlice suđa. Proširili smo sada na i tekuće i praškaste deterđente za rublje. Što se tiče ostalih proizvoda, tu imamo i odmašćivače, imamo dosta zanimljive proizvode, recimo i neke novitete, recimo all purpose maramice, to su vlažne maramice koje su na biorazgradive, znači nakon uporabe vi ih možete baciti na kompost i one će se razraditi, znači nema ekološki smo nastrojeni i brinemo i o tome. Nadalje imamo recimo dosta zanimljiv proizvod za ugostitelje, gel za čišćenje kafe aparata. Nadalje recimo imamo proizvode koji nisu tekući, nego su u tabletama za odmašćivanje, znači što friteza, što pećnica, konvektomata i ostalo. Nadalje, tu su, kad gledam police pa se tako i prisjećam, sredstva za pranje ruku od sapuna tekućih u pjeni, razne paste za ruke, zatim imamo i mirise, što mirise na vodenoj bazi, na bazi alkohola, koncentrate, male bočice za dispenzere. Znači, dosta širok asortiman. Apsolutno, da, vidim ga je teško ispratiti, dobro da imamo podsjetnike za sebe. Inače, znam da ste cjenovno vrlo konkurentni, to je što je super. Gdje bi se smjestili vašim kvalitetom? Kvalitetom u sami vrh po konkurencije. Kao što sam rekao, to nam je bilo vrlo bitno u početku i to nam je neka misao vodilja i idemo za tim, znači da kvalitetom ne odstupamo od konkurencije, od tog samog vrha konkurencije, a cijenovno smo puno pristupačniji jer imamo, kao što sam rekao, te privatne proizvode, znači private label proizvode imamo u raznim tvornicama, radimo i samim time onda pokušavamo smanjiti troškove tako što imamo dobavljača raznih sirovina u okolici tih istih tvornica na istom tom nekom geografskom području i zaista to je neki naša smjernica kako uspijevamo smanjiti tu cijenu konačnog proizvoda. Dobro, to je vrlo pohvalno biti što sad imamo praktički hrvatski proizvod koji je vrlo konkurentan cijenom. Svakako, znači svi koji imaju svoje hotelske pogone traže rješenje za održavanje, vrlo dobra ponuda. Nego reci mi, da li će vaš proizvod biti isključivo dostupan samo na hrvatskom tržištu ili planirate i širenje? Ne, mi smo trenutno u fazi izrade novog web shopa i web stranice, te će biti, znači svi ti naši proizvodi i B2B korisnicima i B2C korisnicima dostupni vrlo uskoro, evo kao što smo radili sad i ove nove kataloge, isto tako i na ovoj digitalnoj platformi. Širimo se i bit će dostupno svi, znači kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji, a evo ovaj sajam nam je dao i neke smjernice za kako sa postojećim kupcima i distributerima na Balkanu, tako smo otvorili sad i neke nove kontakte, ja vjerujem da će se to samo širiti ići. Je li bilo šta stranih kontakata ovdje na sajmu? Je, i čak rekao bih iznad očekivanja.
Izvrsno, evo. Ništa onda, evo, ako imate svoj hotelski pogon, tražite održavanje svojih restorana, znate kome se obratiti, Traktor Shop EU.